1970. godine, kada se dešavaju veliki prevrati u Jugoslaviji, kada se vode debate oko jezika, uvodi se jeli srpsko-hrvatski, hrvatsko-srpski, sve više se dolazi do tih podjela i u tom kontekstu on je pokrenuo posebno izdanje tog časopisa Život, gdje je pozvao 15 ili 16 autora u Bosni i Hercegovini različitih nacionalnosti da izraze svoje mišljenje o tome šta to mi govorimo u Bosni i Hercegovini. Jel, ako ovdje imamo hrvatsku varijantu, tamo imamo srpsku, šta je to što imamo u Bosni. I on također, pored toga što uređuje taj časopis, on piše i veoma značajan esej koji se zove Marginalije u jeziku i oko njega. I tu se onako, koliko je to mogao u tadašnjem jel kontekstu, više manje otvoreno zalaže za bosanski jezik. Tada još u kontekstu zajedničkog jezika, da je to sve jedan jezik, ali ako postoji hrvatska varijanta i srpska varijanta, da treba da postoji i bosanska, jer Bosna nije samo neko preklapanje Srbije i Hrvatske, već ima i svoju vlastitu i jezičku tradiciju i kulturnu tradiciju i to je, mislim, bitno naglasiti, to je jasno izraženo u njegovom dijelu, da je on smatrao da je ta jezik jedan, dakle, za sve tri nacionalnosti u Bosni i Hercegovini danas. Insistirao je, ima jedan primjer gdje on spominje Stolac i kaže kako svi, jel, i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci govore zapravo jednim te istim jezikom. I to ga dovodi u još veće nekako konflikte, probleme i o tome ima i dosta njegovih zapisa. Možete i vidjeti ako nekad dođete u Stolac te originalne njegove zapise, na primjer njegova ostavka na mjestu predsjednika udruženja pisaca Bosne i Hercegovine, gdje on priča o tome kako ga zovu usred noći, vrijeđaju, na festivalima ga vrijeđaju, baš jako ružne scene proživljava.